Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Počinje Dnevnik. 586 oboljelih od infekcije koronavirusom u Hrvatskoj, Vukovarsko-srijemska županija bilježi 3 slučaja oboljenja, 2 su u Nuštru. Opet dolazimo do onoga ključnoga, a to je ljudskost, etičnost, moralnost, davanje pravih informacija kako bi zaštitili sebe i druge. Za rubriku Vjerovali ili ne, građani traže propusnice nadležnih kako bi napustili mjesto prebivališta zbog akcijskih cijena artikala u trgovinama. Trgovina je sigurna grana gospodarstva u ovome trenutku, no pitanje je do kada. Dobavljači trgovcima najavljuju povećanje cijena. Ako me neko čuje, da li iz Sabora, Vlade, ja i molim da sve poduzmu da se cijene ne dižu. Plastenici prepuni, no cvijeće u ovome trenutku gotovo nitko ne treba. Uzgajivači na mukama. Vinkovčanka Lidija Lučić-Bošnjak izrađuje višekratne maske i dijeli ih besplatno. U Hrvatskoj je 586 slučajeva oboljenja od koronavirusa, što je u 24 sata povećanje od 91 zaražene osobe. Korona u Hrvatskoj je odnijela 3 života. Vukovarsko-srijemska županija bilježi 3 slučaja oboljenja od infekcije COVID-19. Nakon što je stožer jutros na sjednici izvijestio javnost o drugoj oboljeloj osobi, po završetku sjednice stožer civilne zaštite Vukovarsko-srijemske županije oglasio se novim priopćenjem i to s novim brojem oboljelih. Zadnja 2 slučaja oboljenja u županiji zabilježena su u Nuštru. Tamo je u tijeku epidemiološka obrada, budući da se još uvijek ne zna uzrok zaraze oboljenja 71-godišnjaka koji je od jučer pozitivan. U posljednja 24 sata najistočnija županija zabilježila je još 2 osobe oboljele od infekcije COVID-a. U ovome trenutku ukupno ih je 3. 2 nova slučaja i oba u Nuštru. U prvom slučaju od koronavirusa iz Nuštra je obolio 71-godišnjak. Riječ je o osobi koja nije bila pod obveznim mjerama samoizolacije, odnosno osobi koja nije u zadnjih 14 dana prije nego što se razboljela nigdje putovala. Prema informacijama koje imam sa zaraznog odjela naše bolnice, zdravstveno stanje oboljele osobe je stabilno. 71-godišnji Nuštarac hospitaliziran je u općoj županijskoj bolnici u Vinkovcima. Nakon što se obiteljskoj liječnici javio telefonskim putem, izvršen je pregled u ordinaciji u kojoj srećom nije bilo drugih pacijenata. Tijekom epidemioloških izvida u Nuštru, u koji su uslijedili s obzirom na to da se ne zna uzrok zaraze prvooboljelog Nuštarca, na testiranje u KBC Osijek poslan je još jedan uzorak. Danas u prijepodnevnim satima nakon sjednice županijskog stožera stigla je informacija o još jednom pozitivnom uzorku. Ako to uspijemo epidemiološkom obradom saznati, bit će dobro, ali gledajući općenito, doista za svakoga bolesnika sada kakva je situacija epidemiološka u Hrvatskoj, teško ćemo moći za svakog bolesnika dokazati gdje mu je bio izvor zaraze. Krešić je napomenula kako se obrađuju sve informacije i podaci koji su dobiveni od oboljele osobe s ciljem pronalaska što većeg broja kontakata. Sve one informacije koje smo dobili za te potencijalne kontakte, te su osobe stavljene u samoizolaciju. A u samoizolaciji je obitelj koja se 14. ožujka vratila iz Austrije, a s kojom je prvozaraženi imao kontakt prilikom preuzimanja pošiljke, odnosno torbe, koju je iz Austrije poslala njegova obitelj, rečeno je. 1029 osoba je u samoizolaciji. U odnosu na jučerašnji dan to je blago povećanje, znači od nekih 17 osoba, i u tome dijelu nismo imali neki veliki skok. Ali svako povećanje za nas je veća obveza i način ponašanja prema osobama koje dolaze.
Prvotno oboljela od infekcije koronavirusa iz Posavskih Podgajaca je u srednje teškom, ali stabilnom stanju. Što se tiče supruga od oboljele, suprugu su se također pojavili simptomi i respiratorni simptomi zbog kojih će on također biti testiran. Vukovarsko-srijemska županija u ovim kriznim danima osigurala je financijska sredstva za kupnju zaštitne opreme za ustanove i medicinske djelatnike. Jedan dio rukavica, maske i drugog podijeljen je tijekom dana, drugi će biti podijeljen sutra. Na sjednici Županijskog stožera civilne zaštite još jedan put je poslan apel na odgovorno ponašanje koje je ključ u zaštiti vlastitog i zdravlja drugih ljudi. A druga stvar je da odgovorno ponašanje i u smislu da kada zdravstvene službe traže određene informacije i podatke, da nam se daju istiniti podaci, jer je to ključno u poduzimanju daljnjih mjera i u zaštiti ostaloga stanovništva. Znači, opet dolazimo do onoga ključnoga, a to je ljudskost, etičnost, moralnost, davanje pravih informacija kako bi zaštitili sebe i druge. Smanjeni promet na gradskim ulicama svih gradova najistočnije županije dokaz su da se naši građani dobro drže propisanih mjera. Mišljenje je Policijske uprave Vukovarsko-srijemske, koja je od 13. ožujka, od kada je započela s evidentiranjem kršenja mjera samoizolacije, zaprimila ukupno 136 dojava o kršenju, a utvrdila njih 34. Također, u protekla 24 sata policijski službenici su utvrdili 28 kršenja mjera izlaska iz područja prebivališta bez propusnica. Iz policije apeliraju na građane da to ne čine, jer u pitanju je zdravlje cijele zajednice. Da li je nekakva akcija u nekakvom trgovačkom centru i gdje je jeftinije neki proizvod udaljeno iz njegovog mjesta prebivališta, što je vrlo čest motiv da se traži dozvola, to nema nikakvog smisla. Ja pozivam sve one koji imaju motive da bi negdje otišli i traže dozvolu za odlazak u trgovački centar pod izlikom da idu u kupnju potrepština, da akcija nekakve robe nije smisao ove samoizolacije, odnosno ove mjere Nacionalnog stožera. Oni koji su u samoizolaciji, ako budu kršili samoizolaciju, mi ćemo ići u pravcu da ih, naravno tu mislim na policiju, da ih vodi u karantenu i da u karanteni budu pod nadzorom 24 sata dok im ne istekne rok. I dok sve županije, uključujući i grad Zagreb, bilježe gotovo 600 oboljelih, jedina županija u zemlji koja nema niti jedan slučaj zaraze je Virovitičko-podravska. Iz Virovitice se javila naša ekipa. Virovitičko-podravska županija, gotovo 5 tjedana od prvog slučaja zaraze koronavirusom u Hrvatskoj, i dalje nema pozitivnih slučajeva, te je trenutno jedina županija u Hrvatskoj gdje virus do sada nije potvrđen. Do sada je ukupno testirano 23 uzorka i svi redom bili su negativni. S obzirom na nove smjernice Nacionalnog stožera civilne zaštite i sumnju na lokalnu transmisiju virusa u određenim dijelovima države, trenutno iz te županije u obradi 6 uzoraka. Neki od sumnjivih pacijenata u izolaciji su u općoj bolnici u Virovitici, a neki u svojim domovima, zavisno od ozbiljnosti kliničke slike. Rezultati testiranja znaće se do kraja dana ili tijekom jutra, a iz stožera ističu da je trenutno povoljnoj epidemiološkoj slici u toj županiji bila i odluka o odgodi sajma Viroexpo. Ostali smo još uvijek po tom pitanju čisti, znači nismo dokazali niti kod jedne osobe pozitivan test na koronavirus. Do sad smo testirali 23 osobe kod kojih je postavljena klinička i epidemiološka indikacija, odnosno sumnja da bi eventualno možda ti simptomi koji su bili izraženi bili povezani s koronavirusom. Međutim, evo, na svu sreću, dakle, svih 23 testiranih su bili negativni. Pored medicinskog i zdravstvenog osoblja te djelatnika javnih službi, često zaboravljamo i djelatnice u trgovinama i trgovačkim lancima koje rade gotovo svakog dana do 17 sati. Unatoč tome što građani ostaju doma, ovih dana za njih posla ne manjka. Moraju voditi veliku brigu o svojoj i zaštiti svojih ukućana. S obzirom da je trgovina u ovom trenutku sigurna grana gospodarstva u kojoj, čini se, neće biti otpuštanja radnika, s druge pak strane trgovce, ali i kupce,
problemi tek čekaju. Prepreku u poslovanju predstavlja i najavljeno povećanje cijena dobavljača, nakon čega ni trgovci neće imati izbora. I tako prodavačice ni same ne znaju koliko puta dnevno, posebice u prijepodnevnim satima. Ljudima su okruženi svakodnevno pa je strah prisutan, ali se pridržavaju svih preporuka. Jeste, malo me je strah, ali imamo znači potpunu opremu, pridržavamo se sve što nam je rečeno i čujte, brinemo jedni za druge. Unatoč karanteni posla ne manjka, iako se radi po skraćenom radnom vremenu, do 17 sati. Znači ova zadnja nekih desetak dana je znači, brašno, šećer, ulje, sol, sve ove kućne potrepštine, baš osnovne kućne potrepštine. Jel? Uspjeli smo odoljeti tim zaista velikim potražnjama, čak sam iznenađen jer jedan veliki broj se pojavio u trgovinama našim koji sigurno 20% nismo i nikad vidjeli u trgovinama. Da li su to novi kupci gdje su dolazili iz drugih trgovačkih centara ili su koji su išli u Srbiju i Bosnu i Hercegovinu. Međutim, problemi za ovu djelatnost, kao i mnoge druge, tek će postati veliki. Prije svega očekuje se pad prodaje jer su građani već stvorili određene zalihe. Sad je već pala tržište, recimo i potražnja, negdje 30 do 40%. Ja vjerujem da što vrijeme dalje bude išlo, da će sve manja biti prodaja, da su se ljudi snabdjeli velike količine zalihe, da će dopuniti te zalihe, a većinom normalno iće roba koja je najpotrebnija građanima. I to po većoj cijeni. Najveći je problem, ja sam šokiran i iznenađen, da čak gledaju Sabor, da niko živ ne postavlja pitanje šta će se dogoditi od prvog. Jer idu cijene porezi, idu cijene gore, država diže na cigarete 2 kune, diže na alkohol i na sve sokove. Znači ako je kola bila 12,99, sad će biti 15 kuna. Tome u prilog ne idu ni povećanja cijena dobavljača. Do trgovaca su već stigle najave, a onda bez izbora i mogućnosti ostaju i sami trgovci. Ja se bojim za građane koji neće imati ni platu, ni mogućnosti za život, a čeka i ogromno, ogromno poskupljenje i ovog časa. Ako me neko čuje, da li iz Sabora, Vlade, ja i molim da sve poduzmu, da se cijene ne dižu. Evo, mi firma Patrića to nismo radili, nismo htjeli iskoristiti ovo zlo hrvatskog naroda. Držali smo iste cijene. A to je i vlada naredila. Cijene proizvoda ne smiju se mijenjati, točnije ne mogu biti veće od onih na dan 31. siječnja 2020. Mijenjao se nije ni broj zaposlenih, barem kod ovog vlasnika. Njih je u ovom slučaju ukupno 175 u maloprodaji, veleprodaji i knjigovodstvu. Da li se bojim? Svi se bojimo, ali ja vjerujem da neće do toga doći. Radi se od 8 do 5, a prije se radilo od 7 do 20 sati. Sad jedan djelatnik u toku tjedna ima 27 radnih sati, a prije ima 40 sati. Marijan Živković u Italiji zastupa 4 tvrtke. Talijanski scenarij Hrvatskoj ne želi. Mogu vam reći, ne daj Bože, 10% Italije. Ne daj Bože. Jer svako večer se čuje sa par mojih prijatelja. To je nešto što svijet i kugla zemaljska u povijesti nije doživjela. Tam čovjek u Italiji ništa ne vredi. Jednostavno umiru da roditelji, familija nimaju mogućnosti ni na sahranu doći, ni vidjeti ga kad umre, već se dogovarati da li će ga spaliti ili će ga metniti u masovnu grobnicu. Što je još jednom više nego i dovoljan podsjetnik na ozbiljnost situacije u kojoj se svijet nalazi. I baš zato ostanite doma. Epidemija koronavirusa izravno utječe i na poljoprivrednu djelatnost. Gubitke već sada zbrajaju cvjećare i povrtlari. Prema predviđanjima uzgajivača cvijeća u maloprodaji bi moglo biti posla, no ne i u veleprodaji. Cvijeće trenutno rijetko ko traži, a plastenici su ih prepuni. Posjetili smo uzgajivače cvijeća u Ivankovu. Proizvođači cvijeća su pred zidom. Tržnice su zatvorene, a trgovački centri prodaju cvijeće i povrće iz uvoza. Hoće li im sve propasti i kome se mogu obratiti zapravo za pomoć? Pitali smo obitelj Zvjerac u Ivankovu. Tržnica je zatvorena jer su mi na tržnici bili najviše bazirani i na kućnoj prodaji, na kućnom pragu. Međutim, tržnice više nema za sada. Na kućnom pragu također nema prodaje, ljudi su u karantenama ili kako već to kaže, ne dolaze. Raspituju se telefonski, ali to još ne ide u prodaju.
Poljoprivredno obiteljsko gospodarstvo Franje Zvjerca ljubav prema cvijeću gaji već dugi niz godina. U pripremu i uzgoj biljaka za prodaju uključena je cijela obitelj. Bavimo se već 30 godina cvijećem. Prvo smo imali cvjećarnicu i onda smo kasnije prošli na proizvodnju i onda smo se obiteljski bazirali s tim da je sin trenutno s nama radi ovdje. Od bogate ponude cvijeća, proljetnica ranog ljetnog cvijeća i trajnica koje uzgajaju, obitelj Zvjerac uzgaja i presadnice različitih povrtnih kultura koje su sada na vrhuncu prodaje. Najčešće se kupuju zonalke ili šokački muškatli, kako je zovu kod nas. Kupuju se engleski, također muškatli. Kupuju se kiseli, dupli i obični. Vrijedne lize, krupne, velike, one, Novu Gvineju. I male vrijedne lize, verbene, begonije također, batata. Od trajnica, ovo što imamo trajnice će ostati, one ako i ne bude prodaje, trajnice ostaje. No, imamo presadnice povrća. Sad dolaze kupus, rani, karfiol i kelj, što je krenulo upravo, ali ovo vrijeme nam nije dozvolilo da nastavimo dalje. Paprika, rajčica, par vrsta paprike, par vrsta rajčice, patlidžani, sve što ide u vrtove, sve imamo ovdje. Sredinom ožujka trebala je početi prodaja presadnica, cvijeća i povrća. Uložili su puno, a s obzirom na krizu, tek rijetki traže cvijeće. Vremenski rok za prodaju biljke je kratak, ali se svi nadaju da će se ova teška situacija smiriti te da će uspjeti spasiti barem nešto od uzgojenog. Gubitaka će biti svakako. Ljudi će kupiti povrće, presadnicu povrća i saditi, ali cvijeće, vjerujte mi, ako bude nesašica, spada im pod luksuz. Zatvorene su tržnice, onemogućen međugradski prijevoz i prodaja zbog epidemije, jedini vid prodaje je preko internetske stranice, pa i obitelj Zvjerac tako najčešće komunicira sa svojim kupcima. Mi smo otvorili OPG stranicu, OPG Franjo Zvjerac, i na njoj ćemo pravovremeno obavještavati naše kupce, dostava će biti, dogovori će biti. Mislim, to svakako smo planirali jer ne može se drugačije. Uključili smo se na online tržnicu Slavonije i Baranje. Imamo info, Ivankovo info koje isto tako nas reklamira, sve proizvođače koji imaju povrće i evo recimo i cvijeće. Tako da imamo mi potporu s te strane, ali ovo sve ostalo je. Pomoć nadležnih službi nisu tražili, a za sada je neizvjesno rješenje krize. Već sada treba misliti i na pripremu kultura za jesen, narudžbu sjemena, prihrane, zemlje za rasadu i drugo. Sve to iziskuje velika sredstva malom poljoprivredniku. Cvjećarstvo vam je zadnja stepenica u poljoprivredi. Znači, nikad nije bilo nekakve potpore, barem do sada. Priču završavamo porukom ove cvjećarke iz Ivankova, koja ne gubi nadu da će uskoro biti bolji uvjeti za sve, pa tako i za OPG-ove, te da neće morati strahovati za vlastitu egzistenciju. U vrijeme prijetnje od koronavirusa, u nastojanju da pomognu onima kojima je ovo vrijeme najteže, djeci, starima i bolesnima, mnogi su se građani uključili u besplatnu izradu višekratnih zaštitnih maski. Jedna od njih je i Vinkovčanka Lidija Lučić-Bošnjak, koja je u samo 3 dana izradila 200 zaštitnih maski. Maske su već podijeljene i to na različitim lokacijama, a ova će Vinkovčanka nastaviti s izradom istih, jer do istih je u ljekarnama teško doći. Ideja o besplatnoj izradi zaštitnih maski prije nekoliko je vikenda osvanula na društvenim mrežama. Potaknuti cijelom situacijom oko pandemije izazvane koronavirusom, i Vinkovčani su se uključili u navedenu akciju. Jedna od njih je i Lidija Lučić-Bošnjak. Od prvog dana je ogroman nedostatak maski. A kako sam vidjela na društvenim mrežama da mnoge tete šivalice su počele raditi pamučne maske. S obzirom da imam nešto pamučnog materijala, imam mašinu, imam taj dar da znam šivati, došla sam na ideju. U nastojanju da pomogne onima kojima je za vrijeme epidemije koronavirusa najteže, djeci, starima i bolesnima, Lidija je u samo 3 dana izradila čak 200 zaštitnih maski. Ovo ništa ne radim zbog sebe, zbog promocije, ja samo želim pomoć. Imala sam neke situacije u životu koje su me naučile da cijenim prave vrijednosti
i da materijalno nije bitno. Kako bi zajedno uspjeli u borbi protiv koronavirusa, Lidija je odlučila nastaviti izrađivati zaštitne maske s obzirom da je teško do njih doći, a istovremeno za njima vlada velika potražnja, one sigurno znače spas najrizičnijim skupinama društva. Platna trenutno imam, ali svakim danom sve manje, tako da molim ako itko ima da slobodno ostavi u pekari da bi ovo nastavilo se dalje. Poručila je ovom prilikom kako se besplatne maske mogu pronaći u pekarnici u Glagoljaškoj ulici u Vinkovcima. U akciji sudjeluje cijela Hrvatska, svatko na svoj način. Stoga pozvani ste i vi. Priključite se zajedničkoj borbi protiv ove pošasti. Na kraju dnevnika podsjetnik na najvažnije vijesti dana. 586 oboljelih od infekcije koronavirusom u Hrvatskoj, Vukovarsko-srijemska županija bilježi 3 slučaja oboljenja, 2 su u Nuštru. Opet dolazimo do onoga ključnoga, a to je ljudskost, etičnost, moralnost, davanje pravih informacija kako bi zaštitili sebe i druge. Za rubriku Vjerovali ili ne, građani traže propusnice nadležnih kako bi napustili mjesto prebivališta zbog akcijskih cijena artikala u trgovinama. Trgovina je sigurna grana gospodarstva u ovome trenutku, no pitanje je do kada. Dobavljači trgovcima najavljuju povećanje cijena. Ako me neko čuje, da li iz Sabora, Vlade, ja i molim da sve poduzmu da se cijene ne dižu. Plastenici prepuni, no cvijeće u ovome trenutku gotovo nitko ne treba. Uzgajivači na mukama. Vinkovčanka Lidija Lučić-Bošnjak izrađuje višekratne maske i dijeli ih besplatno. Hvala što ste i večeras bili s nama. I u nastavku večeri ostanite uz naš program. Hvala za pozornost i doviđenja.